Iz natjecanja u natjecanje osječki atletičari ostvaruju vrhunske rezultate, a potvrda kvalitete rada, ali i potencijala u klubu, donijelo i državno prvenstvo za seniore, i to u najjačoj konkurenciji. Tri člana Osijeka su postali državni prvaci. Najbolja i najbrža hrvatska sprinterica, iako je tek juniorka, Mia Wild, osvojila je zlato na 100 metara i 100 metara prepone. Sara Ašić je prvakinja u skoku u vis, a Lovro Nedeljković na 3000 metara sa zaprekama. No osim njih, Osječani su pobrali još medalja. Osvojili smo još tri srebra, Ivan Horvat, Mia Wild, David Kurtek u skoku vis, te bronca Borna Cika. Koliko su to vrijedni rezultati što vam donose? Jako su vrijedni i zadovoljni smo, i oni nagovještavaju i daljnju budućnost i da imamo jednu seniorsku dobru ekipu u Atletskom klubu Slavonija Žito. I prije seniorskog prvenstva Hrvatske, mladi članovi Atletskog kluba Slavonija Žito istakli su se u mlađim uzrastima, čime su potvrdili veliki potencijal za budućnost. Ono što nam je jako i što smo jako zadovoljni da imamo budućnost, to se pokazalo na prvenstvu Hrvatske za starije i mlađe kadete, gdje smo osvojili 13 medalja. Od toga je prednjačio Nikola Šešum, koji je osvojio 3 zlata i 2 srebra, čak 5 medalja. I tu nam je Jako Maričak u skoku s motkom, koji je osvojio zlato, i u štafeti 4x100. Na mlađem juniorskom smo također osvojili 8 medalja, i kad uzmemo te i kadete i mlađe juniore, to nam je jedna budućnost koja slijedi Atletskom klubu uz ove seniore i starije kategorije. Svi oni imat će prigodu dokazati se na brojnim natjecanjima tijekom ljeta, a slijede i vrlo važna i velika međunarodna natjecanja na kojoj će ponovno ime Hrvatske i Osječkog kluba prezentirati atletičari Slavonije Žito. Uskoro nam slijedi Europsko prvenstvo za mlađe juniore, gdje je Roko Dimić kandidat za to natjecanje. Očekuje nas još jedno prvenstvo Hrvatske za juniore, koje će biti krajem 7. mjeseca. I u 8. mjesecu kruna sezone je odlazak Mia Wild na svjetsko juniorsko prvenstvo. Očekujemo velike rezultate. Svakako još uvijek u neizvjesnosti očekujemo i Marina Županovića, koji još uvijek ima šanse plasirati se na paraolimpijske igre, a to ćemo uskoro sad. Ima još jedno natjecanje u Zagrebu za 2 tjedna i on high performance je postigao, i sad u principu samo očekujemo da li će i potvrditi za odlazak. U sve ove sjajne rezultate, Osječki atletski klub i dalje muku muči s uvjetima, jer atletska staza u Gradskom vrtu i dalje nije obnovljena, odnosno njoj je potrebna potpuna rekonstrukcija kako bi se moglo normalno raditi, pa i održavati barem 2 puta godišnje na njoj važna državna prvenstva. Motkaši primjerice svoje treninge i po ljeti moraju raditi u zatvorenoj dvorani. Čelnici grada su dali obećanje, a u klubu nestrpljivo čekaju.